Ja ne mogu znat kakve sve direktor, znači u holdingu ima 20 skoro podružnica i poduzeća, šta tko piše kome, ne mogu znat. Niti ne mogu, dok to ne znam, komentirati. Ali ono što mogu reći, da ja u sve ove svoje, ajmo reći, pitanja, ja nisam mogao ništa komentirati dok je natječaj bio u tijeku. Jer bi se to vidjelo kao utjecaj na neovisnog regulatora tržišta plinama, to je HERA. Ništa od toga nisam mogao komentirati. Znači, slušao sam udarce, batine od oporbe, a da nisam mogao govoriti ovo što vam sad govorim, jučer navečer i danas. Ko je iza te firme, kak je to normalno, zašto su ostavili svoje područje, kako su bili uvjeti natječaja, tako da isto tako, naravno da ako ja ne mogu komentirati, mislim da ni zaposlenici ne bi trebali iznositi poslovno osjetljive informacije u svakoj firmi, ako je želi da ta firma posluje pozitivno i da živi. A ponovit ću još i ovo. Gradska plinara Zagreb je trebala ići u stečaj, to jest prijetilo je da ode u stečaj još 2021. godine. Mi 3 godine je održavamo na životu unatoč ovim gubicima koje je akumulirala, za koje je kriva prošla uprava Gradska plinara. Od 70 milijuna eura koje dalje Gradska plinara Zagreb opskrba nosi. Ali unatoč tome nije potonula i primila je tih 70.000 dodatnih korisnika od Rijeke do Pitomače, koji bi inače u zimi ostali bez plina. Znači, sve to smo preživjeli i onda sada ovako natječaj, mislim, nevjerojatno. Već da očekujemo od uprave holdinga, a oni, naravno, ko vlasnik od direktora GPZO-a, da napravi sve analize. Mi i dalje imamo poslovne korisnike, možemo pružati javnu uslugu plina do 1. listopada, možemo, naravno, ići i na tržištu pružati uslugu opskrbe plinom i da onda napravi analize i da vidimo kako dalje. Koji je vremenski rok? Ha, uskoro. U svakom slučaju ovo je sad doista okolnost koju treba, naravno, uzeti u obzir i onda ćemo izaći sa scenarijima i donijet će se odluka od strane uprave holdinga koja je u skladu sa zakonom i koja je najbolja u danim okolnostima za firmu.